Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Danas je, kao što svi znamo, udarna vijest ono što je odlučio Andrej Plenković, a to je da će se Hrvatski državni sabor raspustiti i da će parlamentarni izbori za sljedeći saziv biti u svibnju 12. možda tjedan dana prije, tjedan ili dva kasnije, to zna samo Andrej Plenković, a na to utjecati može opet samo Zoran Milanović. Pomaknuti u ovom ili onom smjeru, ovisno tome hoće li se jedan drugome i dalje inatiti ili ne. Upravo radi toga počinjemo sa onom fazom bujice koja će govoriti o izborima, koja će se baviti i drugim temama, ali nikako ovo je ipak najvažnije, na izbore zaboraviti ne možemo. A jedan od naših stalnih komentatora tijekom kampanje biti će gost i večeras. To je politički komentator, publicist, novinar i voditelj emisije Press Club na Zean televiziji, gospodin Tihomir Dujmović. Gospodine Dujmoviću, dobra vam večer. Poštovana, dobro večer. Tijekom ovog posebnog izdanja Bujice imamo još tri javljanja. Jedno je iz Zagrebačkog centra za obnovu kulture, jedno iz Zadra iz studija Diadora televizije gdje nas čeka kolega Ivica Marijačić, a jedno će biti i iz Bjelovara gdje uživo očekujemo javljanje političkog komentatora Davora Dijanovića. Tema su izbori, a prije toga podsjećam sve vas koji smatrate da i tijekom ovih izbora treba postojati slobodni televizijski kanal. Možete poduprijeti Z1 televiziju donacijama na naš račun, račun Z1 televizije u Hrvatskoj poštanskoj banci i isto tako putem QR koda koji je tijekom emisije na ekranu. Za one iz inozemstva koji žele donirati, napominjemo da je adresa Hrvatske poštanske banke u Zagrebu, Jurišićeva 4. Na početku idemo kratko vidjeti kako je premijer, još uvijek aktualni, sada tehnički, Andrej Plenković, ujedno i šef HDZ-a aktualnog, najavio raspuštanje Hrvatskog državnog sabora i odgovorio na pitanje kada bi otprilike mogli biti u svibnju parlamentarni izbori. Donijeli smo i neke ključne odluke kada je riječ o raspuštanju Hrvatskog sabora i o sljedećim parlamentarnim izborima. Prva strateška odluka je da će se izbori za Hrvatski sabor održati prije izbora za Europski parlament. Druga je da će ovo biti zadnja sjednica Hrvatskog sabora prije njegovog raspuštanja. Znači li to da će sabor biti raspušten 22. ožujka ili možda čak teoretski ranije? Najkasnije 22. Tada bi trebali biti izbori ako znamo da je onaj vremenski razmak 4 nedjelje o kojima odlučuje? Pa, uvijek isto. 30 plus 30, a sam datum će prema Ustavu odrediti predsjednik. Gospodine Dujmoviću, eto, tijekom priloga nisu gledatelji imali prilike čuti vaše primjedbe na novinarska pitanja Plenkoviću. Malo ste se iznenadili svojevrsnom glupošu, kako ste to rekli. Ma, ne volim govoriti protiv ceha našeg zajedničkog, ali iritiraju me novinari koji imaju priliku. Ja znam da se oni filtriraju i da ne može svako pitati ko što hoće. To je stara ovoga mantra koja vrijedi već 20 godina. Ali mislim, gledao sam priloge na svim televizijama, svi su vrtili ista pitanja. Novinari koji su bili tamo postavljali su najgluplja moguća pitanja. Koja bi vam nedjelja odgovarala? Kad će zapravo biti raspušten? Po meni bilo je trebalo je pitati, za početak čekajte, vi ste toliko nesigurni da ne znate kad ćete raspustiti sabor. Je li on raspušten 22. ili 16. ili 18. Dakle, vidi se da je stvar donesena u žurbi. Dakle, to je valjda prvo pitanje ako čovjek kaže da će biti raspušten najkasnije do 22. Nešto nije u redu. Dakle, evidentno se radi o velikoj gužvi, o velikoj nervozi. Vi ste raspuštate sabor, niste rekli datum.
Mislim, zar nije logično, sjedite pred premijerom i pitate, čekajte, uvijek su se izbori raspisivali tako da je neko rekao 15., 19., 25., a ne najkasnije 22. Kaj to nije najlogičnije pitanje. Niko od njih tamo nije postavio najlogičnije pitanje. Oprostite, kako ne znate kad raspuštate Sabor? To zato jer nije bilo našeg Igora Petrovića na presi. Ma da, inače ga znaju pitati, to je fantastično kako nenadarena pitanja pitaju. Postoje barem 3-4 pitanja koja mi se čine meritorna. Možda ja griješim tu, ali ovo bi bilo prvo. Dakle, ako već pitaš tehničko pitanje, onda ne možeš pitati koja bi vam Nedjelja odgovarala, jer je to potpuno besmisleno. On će ti odgovoriti, nama je svejedno, mi smo spremni. Pa to se zna unapred. Ali ono što nisi dobio odgovor, a trebaš pitati, kad je raspušten Sabor? Možda očekuju još kakvu tranšu novaca i onako uzetih iz Hrvatske, pa se vraćaju iz Brisela, pa nas tretiraju u Briselu ko što su tretirali Kosovo sa strane Beograda u bivšoj Jugi, pa eto, bit će puni džepovi Penzićima i još nekima i onda će HDZ loviti ponovo pa ne, nešto i kupovati. Nešto se svakako dogodilo. Dakle, ovako iznenadno, ultimativno, vidi se nepripremljeno u svakom smislu. Pa pripremljenost bi značila da znamo datum. Čim ne znamo datum, to je navrat na nos. Apropo tih gospodarskih postignuća, ja neću negirati da tu ima dobrih poteza i da te plaće i mirovine donekle rastu, ali izbori su u petom mjesecu, između ostalog zato će sve povišice biti u travnju. To ljudi ne znaju. Dakle, ako ste imali 100, sad vam neko da u travnju ćete dobiti 140, a povećanje je 10%. Dobit ćete 140 jer se zbraja prvi, drugi, treći mjesec, pa onda ono iz četvrtog. I umjesto 110, ako je povećanje 10%, vi ćete dobiti 140. 80% ljudi ne kuži da će već u svibnju dobiti 110. I tako dalje, jer je povećanje 10%. Odnosno u lipnju za svibanj. Tako je. Dakle, u buduće će dobiti samo ono povećanje od 7, 8, 10%. A samo će u travnju dobiti od nove godine, dakle, što je izvrsnost punog džepa ići na biralište. Znači li to da zapravo vodstvo države i glavne političke stranke podcjenjuje Hrvate i zapravo šalju poruku, aha, vi ste blesavi pa ćemo vas obmanuti jer mi to možemo jer znamo da eto vas možemo obmanuti. Ma dobro, političari uvijek igraju i manipuliraju na medijima i da to otvore. To je recimo moglo biti jedno od pitanja u zadnjih 15 presica premijeru. Čekajte, vi ili u buduće. Vi sad raspisujete izbore, ovi se povećanje plaće se od nove godine retroaktivno isplaćuje. Kada? U travnju. Tako da u svibnju idete zadovoljni punog džepa. Mislite da ćete u lipnju dobiti isto 140. Ne, dobit ćete 110. Ali na medijima je da... Ali kako je na medijima kad se tamo, barem na Jutelu, Prisavskom, događaju promjene? Mene osobno je iritiralo već mjesecima to što nekakav Dejan Šoša odabrao i priredio, ili kako već, filmove isključivo vezane uz tematiku španjolskog građanskog rata gdje se pljuje generalisimus Franco, njegova vlada, njegov savez sa NATO-om, kasnije Zapadom, njegova bliskost s crkvom, španjolski građanski sloj, a glorificiraju se crveni rebelen, banditi, takozvani revolucionari od kojih je tih takozvanih Španaca bilo iz Jugoslavije tada kraljevine, zapravo glorificiraju se nekakvi uzori Možemo, a po najnovijem i Peđe Grbina koji stišće šaku čak i kada naš novinar postavlja pitanja. I to se pušta na HRT. Na Hrvatskoj televiziji se ovih dana dogodilo nešto nesvakidašnje. Potpuno je nejasno zapravo, ili je bar meni nejasno što se je dogodilo. Ta informacija nigdje nije puštena van, ali je sigurna. Dakle, promijenjeni su urednici, evo točno dan prije kampanje, promijenjeni su urednici televizijskih kanala. Urednica i prvog i drugog televizijskog kanala postala je gospođa Danijela Draštata. Ona je urednica programa za manjine. I zadnji put je jedan čovjek bio urednik dva kanala, što je onako malo sovjetski, da ne kažem, jer je to neozbiljno. Ali uoči izbora da promijenite urednike i da vam novinar koji prati manjine, kulari tvrde da je novinarka u više nego dobrim odnosima sa srpskom manjinom, srpske novosti objavljuju panegirike o njoj i tako dalje. Dva mjeseca prije izbora imate smijenjenog urednika prvog programa, odnosno drugog programa,
jednu jedinu osobu koja je pratila manjine, koja postaje urednica prvog kanala i drugog kanala. To je po meni potpuno nejasno što se dogodilo. Postoje samo dvije opcije. Ili je ovo betoniranje koalicije Plenković-Pupovac, što je vrlo izvjesno, ili je ovo unutarnji udar Možemovaca i SDP-ovaca, kojih je prepuna televizija, zahvaljujući Plenkoviću, koji ih je izdašno puštao unutra na sve moguće funkcije. I nije nemoguće da će mu se to obiti o glavu, što se redovito događa sa Sanaderima, Plenkovićima i sličnim ljudima koji pokušavaju igrati s njima. Uglavnom, jedna od ove dvije stvari, ili betoniranje koalicije sa Pupovcem, ili udar Možemovaca i SDP-ovaca. Ali, gospodine Dujmoviću, pa Pupovac se već preselio, doduše nije napravio skok ko ona Čačićeva Natalija koja je vikala lopovi, odlazi, dosta je, a do prije mjesec dana je dizala ruku ili dva za Plenkovićevu i Pupovčevu većinu. Pupovac doduše nije otišao na skup ljevice na Trg Svetog Marka, ali se preselio u njihove klupe. On sjedi iza Grmoje i Mostovaca i tamo među Možemosima i ljevičarima. I u krajnjoj liniji tu se i ne, svašta je moguće da se dogodilo, ali recimo moguća je koalicija SDSS, SDP, Možemo, Most. Apsolutno. Mislim, nevjerojatno da televizija nije pustila ove vijesti. Mislim, oni ne žive da se ne bi umislili od tvojih profesionalnih dostignuća, nego od pretplate. Smije li publika znat da prvi kanal i drugi kanal koji gleda 80% hrvatskih građana ima nove urednike? Ili se to ne smije ni znat? Osim toga, ovdje nije problem, niko ne generalizira manjine. Postoji nešto što se zove mađarska manjina, naročito ističem s radošću, albanska manjina. S njima nikakvih problema. Ali kao što ste vi rekli, dotična je bliska Pupovčevim Novostima. Ma nije problem čak ni uopće nije problem u srpskoj manjini. To je jedna od vještih podvala koje Plenković stalno govori, kako je desnica protiv manjina. To je mrska laž. Desnica je samo protiv stranke u čijem okrilju su izdaju knjige o krajini, stranke koja baca vijence dva dana ovoga nakon i sasvim 50-ih razloga. Dakle, stranke koja zapravo pokazuje se kao slijednik onog SDSS-a. Niko nema ništa protiv. Niko nije, dakle, ne hodaju horde ustaša Hrvatskom, kako se njemu čini. Niko nema ništa protiv nikakvih manjina, niti protiv srpske manjine. Svi znamo da je prošlo 30 godina od rata, ali baš zato jer je ni 300 godina iza rata država ne može financirati knjigu o krajini. O tom se radi. Kako to njega ne smeta? Kako on može reći Čipi u saboru do ovde mi vas je? A nikad Jeckov ne kaže do ovde mi vas je. Ja bih volio da se napravi anketa u HDZ-u. Evo, ako ima hrabrosti, nek napravi anketu. Jesu li HDZ-ovci za koaliranje s nekim na desnici ili sa SDSS-om? Idemo sad do Zadra. Tamo nas u studiju Diadora televizije čeka glavni urednik Hrvatskog tjednika, gospodin Ivica Marijačić. Gospodine Marijačiću, dobro vam večer. Završavate novi broj, a večeras smo evo u programu Z1 televizije, zahvaljujući i vama, premjerno prije emisije pustili novi glazbeni spot sjajnih hrvatskih ruža, autora našeg prijatelja Nene Ninčevića. Za početak, i to je poruka, ne samo ovo o izborima. I oni imaju poruku. Kakva je poruka hrvatskih ruža koje kažu gdje god da me nose Bog i sudbina? Poruka je maksimalno pozitivna i motivirajuća. Ona je tempirana pred Evropsko nogometno prvenstvo i računa na motivacijski efekt u cijeloj naciji prema hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Prema tome, to je jedno razdoblje koje će vjerojatno, sad da se vratimo na temu izbora, HDZ iskoristiti pozitivno, dakle, ozračje u narodu dolaskom Evropskog nogometnog prvenstva i vjerojatno će pokušati na taj način potisnuti sve negativne frustracije, sve frustracije koje su se taložile ove 4 godine i na taj način dio biračkog puka usmjeriti prema sebi. Pjesma je prekrasna i to je naš prijatelj Neno Ninčević napravio s dečkima iz Hrvatskih ruža i vjerujem da će to postati mega hit u cijeloj Hrvatskoj i svugdje u svijetu gdje žive Hrvati, da će se pjevati. Vrlo je
pamtljiva, vrlo je prijemna i ne može se pogledati tek jedan put. Svatko ko je pogleda jedan put poželjet će još dosta puta je pogledati. Gospodine Marijačiću, baš sad kad spominjete prvenstvo, pa možda je bilo pametnije pričekati završetak prvenstva Europe u nogometu, siguran sam uspjeh hrvatske reprezentacije, pa bi ozračje bilo još bolje. Ovako pitanje. Što vi kažete na ovaj tajming koji je odabrao osobno Andrej Plenković? Bio je poznat datum europskih izbora. Europski izbori su posebni izbori, oni su 9. lipnja, čini mi se, jeli? I sve, cijela Hrvatska je jedna izborna jedinica. I zna se da tu HDZ ne prolazi baš briljantno, kao što očekuje, kao što planira, jer heterogena je Hrvatska po političkom raspoloženju, po jakosti političkih stranaka, u novije vrijeme i nezavisnih kandidata i bit će vrlo, vrlo neizvjesno uopće i prognozirati te rezultate na europskim izborima. Budući da je Plenković svjestan toga i HDZ je svjestan toga, neće se igrati s vatrom i dočekati europske izbore s nepopularnim, s lošim rezultatom i onda ići u izbore za Hrvatski sabor. Preduhitrio je na neki način mogući loš rezultat na europskim izborima i svu sada energiju koncentrira na svoje pojedince, na stranku, prvo dakle na imidž HDZ-a i na pojedine ljude na koji će povući tu kampanju za koje je uvjeren da mogu recimo povući dobar dio glasača. Ima nekih izbornih jedinica gdje je postavio, koliko sam vidio danas, vrlo površno i na prvi pogled jake ljude i tu će pokušati poentirati. Dakle, i na taj način, vjerujući u dobar izborni rezultat na parlamentarnim izborima, ići s takvim pozitivnim ozračjem na europske izbore i na neki način i na njih utjecati. To je bolja, s njihovog stajališta, to je puno bolja opcija, to je znatno bolja opcija nego da je bilo obratno. Gospodine Marijačiću, s jedne strane Plenković nudi, kao što ste vi rekli, uvjetno rečeno, kandidate u dobrom dijelu jedinica koji se u biračkom tijelu HDZ-a percipiraju kao desni, a s druge strane za šeficu i osobu glavnu za izborni program ovih izbora ostavlja Ninu Obuljen. Je li to već na prvu vidljivo da je riječ o prijevari novoj birača HDZ-a, a potom i preostalo hrvatskih birača? Znate, u kampanjima niz prijevara i niz manipulacija i to je teško uopće i pratiti. Recimo, jedna od njih je da će, ako je njemu Milorad Pupovac i SDSS, glavni koalicijski partner, onda ga sigurno nećete vidjeti u sljedeća 2-3 mjeseca dok ne skončaju izbori nigdje, ni Milorada Pupovca da se pojavljuju uopće, a kamoli na predizbornim skupima. Što bi bilo logično, ako si ti s njim u koaliciji, ako radiš 8 godina državu s njim, onda izvoli, pojavi se i reci, ovo je ekipa koja će u sljedećem mandatu dakle, graditi, kreirati politiku u Hrvatskoj. Ne, on zna kakav je imidž te koalicije kao koalicije u svijesti hrvatskog naroda i on je sada njega jednostavno suflirao, mu idi sa strane, ne pojavljuju se. I to je bilo i na prošlim izborima, tako će biti i na sljedećim izborima. A sve ovo ostalo, politika, uvijek tvrdim, politika je tehnika i tu je Plenković svladao dosta dobro zanat i on se koristi tim manipulacijama, podvalama, koristi se tamo pozitivnim imidžom nekih ljudi koje i nekim potezima s kojima dobiva. Recimo, imao je nekoliko vjerojatno tempiranih planski poteza zakon o hrvatskom jeziku. Onda je doveo za ministra obrane Ivana Anušića, čovjeka koji neosporno ima određeni ugled u svojoj izbornoj jedinici, a u cijeloj Hrvatskoj, imidž. I on to koristi, što ne treba ni čuditi, svaki političar tako se ponaša. Mislim, vi ste spomenuli gospodina, izvolite. Da, recimo, vi ste rekli za
gospođu ministricu Ninu Obuljen, koja će kreirati program, kao što smo vidjeli danas. Rekli bismo mi koji imamo određeni politički stav da će ona njemu samo doneti štetu na izborima, posebice ako će ona biti negdje kandidat, ne znam hoće li biti ili će se samo zaustaviti na gradnji tog programa, s obzirom na imidž koji je prati. Dakle, u slučaju generala Praljka, kada je proglasila njegovu knjigu šundom i tako mu otežala hašku situaciju, zatim u slučaju financiranja knjige Jezik i nacionalizam, u kojoj autorica jezikoslovka zapravo praktički negira samosvojnost hrvatskog jezika, pa onda još niz drugih poteza, dakle, financiranje nekih filmova sa izrazito protuhrvatskom orijentacijom, kao što je Nemu Dijane Budisavljević i tako dalje. I sad je začuđujuće da s takvom negativnom potpudbinom je Andrej Plenković ide u prvi plan s takvom osobom, dakle, koja nosi takvu potpudbinu, ali ja pretpostavljam da je vjerojatno neće kandidirati negdje, nego će ona izraditi program, ali da ozbiljno računa na nju, to se vidjelo davno, navodno su oni privatno, prije obiteljski u dobrim odnosima, on je s južnog dijela Hrvatske su oboje i to je nekakva njemu jedan od pouzdanih kadrova, koliko god nama to izgledalo. Gospodine Marijačiću, evo, želi se Dujmović uključiti u polemiku. Ivica, samo jedno pitanje. Najprije da i ja čestitam Neni Ninčeviću. Nisam ja ništa loši od vas da ne čestitam Neni na sjajnim pjesmama. Ivica, pitanje, šta misliš, kako bi prošla anketa da je Plenković pustio u HDZ ili barem u predsjedništvo HDZ-a? Jeste li za koaliciju sa SDSS-om ili sa HSP-om ili DP-om? Kad bi bilo slobodno ozračje u HDZ-u i kad bi pustio anketu, bilo bi Hametice protiv 99. Samo bi Andrej glasao. Samo vrhu. A bi i Nina. Da. Bi i Nina. Dva bi bila glasa. Ali u ovoj situaciji kad je on stvorio jedan hranidbeni sustav i gdje je u sam vrh stranke doveo ljude, no name ljude, dakle, bez nekih posebnih referenci, pa pogledajte ko su ministri. Evo, vi se javljate iz Zadra. Ko će glasati za Malenicu u vašoj izbornoj jedinici? Teško je to procijeniti. Mislim, pored Biloglava jednog koji je borio se protiv korone, bio tisuće dana u ratu, odoljeva svim frakcijama tamo, najjačeg HDZ-a i Longinovoj i Kalmetinovoj, zadržava tu neovisnost. Čovjek se bori godinama i sad nekakav tamo, nema ja ništa protiv što je on iz Šibenika, ali kontra Zadra ide nekakav Malenica, ja mislim. Ne? Da, ali ljudi ne glasaju tako kao što vi kažete, znate. Ali ne gledaju oni kad glasuju na parlamentarnim izborima što stoji u karijeri svakog pojedinog kandidata. Ovdje ljudi još uvijek robuju logotipu stranke. Dakle, ako je HDZ, za mnoge ljude još uvijek to Tuđmanov HDZ. Nema veze, njih ne zanima što su devijacije ono za 180 stupnjeva ili pod Andrejom Plenkovićem i tako dalje. Prema tome, neće oni dati glas Malenici Malenici. Ivanu Malenici, ne oni koji će glasovati za HDZ, nego će dati glas HDZ-ovi što je Dajte komentirajte zajedno sa Dujmovićem. Evo, na ekranu ćemo vidjeti najnovije istraživanje koje je objavio Večernji list, Kroelekto. HDZ 25,36%, SDP na drugom mjestu 14,23%, vidjet ćete sad to i na ekranu. Domovinski pokret na trećem mjestu 8,25%, slijedi Možemo s 8,13%, Most 7,54%, drugi nitko ne prelazi naravno prag, svi su dole oko 1 i manje. Naravno, tu postoje nešto što se zove statistička pogreška i kada bi se to uzelo u obzir, tu se može između drugog i petog mjesta dogoditi različite promjene. Tu se može dogoditi da Domovinski pokret izbije na drugo mjesto, može se dogoditi da Most izbije na treće, može se dogoditi da Možemo bude drugi, sve je tu moguće.
To uopće, ovaj redoslijed ne mora biti ovakav, ja čak i vjerujem duboko da neće biti. Dakle, ova anketa prvo, to je radi agencija, po mojim spoznajama bliska je HDZ-u. Dakle, ja mislim i po svim unutar stranačkim istraživanjima, kako HDZ-a, tako i neki drugi stranaka, njihov rejting HDZ-a je nešto niži, oko 21-22%. 25 je ovdje, da. Da, ovdje je 25. Ali ovo istraživanje zanemaruje nezavisne kandidate i kandidate malih stranaka koji vladaju u određenim sredinima. Vi imate sada Split gdje je na vlasti, kako se zove njegova stranka? Centar. To više niko ne zna, ili Centar, ili Pametno, ili ne može. Dakle, vi morate računati da netko ko u lokalnoj sredini, bilo to regija Dalmacija, bio to grad Split, da on samim time što je na vlasti već sa sobom vuče određen postotak glasova. Prema tome, to će poremetiti taj redoslijed. Osim toga, vi ovdje u Istri će sigurno IDS dobiti nekoliko saborskih mandata. Ovdje ga nema. Dobro, ali računa se ovdje da će postojati te koalicije, točkaste ili nekakve drugčije. Dakle, to je uzeto. Da, postaće neke koalicije, negdje da, negdje ne. Onda se ovdje ne vidi, recimo, da u nekim slavonskim izbornim jedinicama da Domovinski pokret sjajno stoji i da je iznad HDZ-a i tako dalje. Prema tome, ovo je rađeno, znate, na jednom uzorku kao da je Hrvatska jedna izborna jedinica, ova anketa, i pitanje kako je... Da. Evo, Dujmović se opet želi uključiti, pa ćemo još vama dati završnu riječ. Da, najprije sam se htio nadovezati na ono što je Ivica rekao o europskim izborima. Potpuno je u pravu. U europskim izborima Hrvatska je jedna izborna jedinica. Zbrojite, ljevica će se sasvim sigurno uvezati za europske izbore. Zbrojite čak i po ovoj anketi koja je tako, ali zbrojite te glasove, vidjet ćete da bi ljevica, ako se udruži, istinski udruži, mogla odnes pobjedu na europskim izborima, i toga se Plenković strašno boji. Zato izbori moraju biti pod svaku cijenu prije europskih, jer kako ćete ići na ove... Ali još jednu rečenicu, ja sam prije dolaska u emisiju gledao 3 dnevnika. Ovdje imate 5 stranaka koji prelaze prag. Od 4 stranke su uzete izjave. Nijedna od televizija, to treba publici reći sad kad je počela kampanja, do koje razine mediji navijaju za druge, a ignoriraju čak i elementarnu pristojnost. 5 stranaka prelaze, koji god tih 5 bilo prag. Pa onda je red uzeti anketu, uzeti izjavu koja može trajati 30 sekundi od svih. Bilo bi pristojno. Od koga nisu uzeli izjavu? Od DP-a jedino. Od Domovinskog pokreta nisu uzeli izjavu Marijačiću. Pa prema njima se ponašaju kao prema AFD-u, zato ćemo mi imati javljanje iz Domovinskog pokreta. To je logično. Mislim, to je logično zato što vide u Domovinskom pokretu prijetnju, jeli, i znaju da dosta dobro stoji ne samo u Slavoniji, nego i u nekim sredinama u Dalmaciji. Pa prema tome, oni je najozbiljniji protivnik i na taj način pokušavaju ga marginalizirati. Ali, ono što je Tihomir rekao, treba još nešto dodati. Postoji opasnost, objektivno, da ljevica pobjedi i na parlamentarnim izborima, posebice ako njihovi pregovori o jedinstvenom nastupu budu napredovali. Znate, jer s druge strane, na konzervativnom spektru političke scene imate apsolutnu razmrvljenost, kako nitko nije čak ni pretpostavljao, i koja ide i dalje se mrvi. Vi sad imate nove stranke, ne samo 4-5, vi sad imate, recimo, a imate i unutar samih tih stranaka, unutar HSP-a, gdje su neka zvučna imena u zadnje vrijeme, pa se ne mogu sad po mojim spoznama složiti oko toga gdje će ići general Glasnović. On bi u jednu jedinicu, oni ga šalju dolje u drugu. A onda imate Tomislava Karamarka, koji još uvijek u HDZ-u, koji zove i Domovinski pokret i HSP, ali priznaje da je i dalje na liniji s HDZ-om, pokušava objediniti, dakle, koja je njegova sad tu igra, pitanje je, dakle, i on će za 2 dana navodno treba objaviti u kom obliku će nastupiti. Gospodine, evo, za kraj, u cijeloj Europi najavljuju procvat desnice i skretanje veliki u desno, a mi smo opet nazadni, kaskamo za njima, i kao što vi, Dujmović, kažete, kad bi se ova ljevica ujedinila, kod nas bi zapravo ljevica pobjedila na europskim izborima, a u cijeloj Europi desnica. Opet smo mi tamo ono neki zadnji vagon. Što se tiče raspoloženja biračkog birača, mislim da desnica ovdje uvjerljivo nadmašuje ljevicu, ali je stvar manipulacije izborne tehnike. Dakle, hoćete li vi sada uspjeti pronaći takav model
ponude na izborima, da ćete te, da ćete artikulirati desno biračko tijelo i to da se odražava na rezultatima, ili ćete prepustiti, kao što je sada prepušteno sve stihi, dakle, što s jedne strane ide u prilog HDZ-u, ali to je sad opet druga priča, jeli, pa da onda riskirate mogućnost da ljevica pobijedi na kraju. Gospodine Marijačiću, hvala vam lijepa na javljanju iz Zadra. Čekamo novi broj Hrvatskog tjednika i vidimo se. Hvala vam lijepa. Biće jako, jako ekskluzivan i već sada mogu najaviti da će biti jagma za njim. Hvala vam lijepa. Reklamirat ćemo. Ivica, vidimo se. Samo sam htio kratko se nadovezati na ovo zašto desnica kod nas. Pazite, u Evropi postoje teme koje su stvarno aktualne teme. Ovdje je ljevica sa histerijom oko korupcije, o kojoj treba govoriti naravno, ne, ali nema zemlje bez korupcije, potpuno zatvorila teme koje su evropske. Jučer ste imali vijest da je Sirijac, neki mali sa autom 18 godina, porazbio pol grada, razbio rampu. Imate zaustavljene autocesta, onaj famozni ljevak, zbog migranata koji divljaju po autoputu. To uopće nije tema. Mi uopće ne raspravljamo o temama o kojima Evropa raspravlja. Mi smo stvarno Zapadni Balkan. Mi raspravljamo o temama koje su uske ili usko specijalističke, uopće ne raspravljamo. Sve teme evropske. Pogledajte strane novije. Preletite ih na portalima. Tema je rat. Rat u smislu ratne vojne obveze, pokretanje vojne industrije. Tema su migranti. Nema dana da nije tema glavna migrantska u talijanskoj i francuskoj novina. Kod nas to ne postoji. A znate ko to ne otvara? Ne otvaraju ove stranke koje su favorizirane od Jutela preko Dule Martića televizije nadalje, ali otvara Domovinski pokret. I sad vidjeli ste svugdje u svim televizijama izjave svih, kao što je to primijetio Dujmović, a ne ja. A sada, zbog toga što smo mi objektivni, nezavisni, mi ćemo pustiti upravo one koji nemaju drugdje prostora. A sami zaključite zbog čega kad čujete javljanje našeg drugog gosta uživo, to je gospodin profesor dr. Stjepo Bartulica, koji se nalazi u zagrebačkom COK-u. Gospodine profesore, dobra vam večer. Dobar večer, hvala na pozivu, pozdrav ostalim gostima i svim gledateljima. Jel vas iznenađuje, gospodine profesore, kao što je primijetio kolega Dujmović, da su danas eto praktički već raspisani izbori, nisu još, ali je najavljeno njihovo raspisivanje, raspuštanje sabora, znamo da će biti u svibnju sigurno. I sad sve parlamentarne stranke koje prelaze praksu u eteru televizija, od Jutela preko Dule Martića televizije N1 i tako dalje, jedno nema Domovinskog pokreta koje je po svim anketama najmanje treća snaga u državi. Pa to nas ne iznenađuje. Mislim da je dobro da već konačno smo saznali da će izbori biti na proljeće. To smo očekivali. Mi se veselimo sad političkoj utakmici. Mislim da Hrvatska ima jednostavan izbor. Da li nastaviti sa ovakvom, rekao bi, sluganskom politikom? Ispada često da ovi na vlasti ne znaju kome služe zapravo. Da li nekim apstraktnim globalističkim interesima ili hrvatskom narodu. Ili mogu ljudi birati jednu autentičnu opciju sa ljudima koji su slobodni, koji su ostvareni, koji su se žrtvovali za Hrvatsku, pogotovo u Domovinskom ratu. Stalno to ističem jer ponosno služim u Saboru sa kolegama, pogotovo onima koji su bili u Domovinskom ratu i aktivno branili našu zemlju. Dakle, Hrvatska mora biti svjesna i svoga okruženja. Ovo što su ranije gosti spomenuli, koje su teme. Dakle, ja sam od početka vezano za rata u Ukrajini govorio da jedino me zanima što je hrvatski interes. Ne tuđi interes, ne pada mi na pamet dizati ruku da hrvatski vojnici danas sutra idu u Ukrajinu se boriti. Tamo, dakle, Croatia first, moramo se brinuti za svoju granicu, za vlastitu granicu, a ne za tuđe. I to je jedan princip koji me vodi cijelo vrijeme. Mislim da to će sad doći do izražaja, pogotovo u kampanji.
po odazivu mladih ljudi koji mi se javljaju i žele se uključiti sad kao volonteri, mislim da smo na dobrom putu. Koliko god mainstream mediji pokušavaju nas marginalizirati i staviti po strani, mislim da smo dovoljno vidljivi i ostavili traga da ljudi mogu prepoznati. I moja poruka je onima koji nas gledaju, ako su roditelji čija djeca su u Hrvatskoj i žele da djeca ostanu ovdje, ili su i možda unuci, pa su stariji, djedovi, bake. Vama je u velikom interesu da dođu promjene u Hrvatskoj, jer ovako kako stvari funkcioniraju, ako nemate iskaznicu HDZ-a ili SDSS-a ili nekoga koji je na vlasti, onda ste zapravo građanin drugog reda. Nemate jednake šanse. Ja se zalažem da to se ukine konačno, da oni najbolji mogu ići naprijed. Dosta je bilo tih valova, iseljavanja i slično, i to ćemo staviti u prvi plan. Dakle, Hrvatska mora služiti vlastitim ljudima. Ne smije biti više zemlja gdje će se tuđe politike nametati. Evo jedan primjer što radi HDZ. Vi znate ovo ludilo sa rodnom ideologijom i kako se širi po zapadnim zemljama. Ja sam iznio jedan zakonski prijedlog još davno da se to stavi na dnevni red, zakon o državnim maticama. HDZ nije bio u stanju uopće to staviti u raspravu i neće doći na raspravu, jer sad ćemo raspustiti sabor. Prema tome, oni na jednoj razini sad će pokušati uvjeriti ljude da oni zastupaju kršćanske vrijednosti, a zadnjih 8 godina su potpuno to zanemarili i zaboravili. Prema tome, ja ću podsjećati ljude na istinu i mislim da će ljudi onda imati izbor za koga glasovati. I zadnje pitanje, gospodine Bartulica. Vrlo slična sudbina je i Donalda Trumpa. U Americi vi to dobro pratite. Vi ste šef vanjsko-političkog odbora Domovinskog pokreta. Tamo su svi protiv njega i tužitelji koji su politički pristrani, pro-Bidenovski, i svi mediji uglavnom. I što se događa? Trump uvjerljivo u predizborima pobjeđuje unutar republikanaca. Posle sigurno da će dobiti dominaciju. Vrlo vjerojatno i pobijediti Bidena. Zapravo se teško danas je teško narod prevariti, jer ipak postoje alternativni mediji. Da. Ono što se događa oko Trumpa je zapravo nevjerojatno. Dakle, nikad u povijesti Amerike, i dobro poznajem tamo političku kulturu, nije se dogodilo da pravosuđe se pretvara u oružje protiv jednog političkog protivnika. Toga nikad nije bilo u Americi. Sad se to odvija na jedan nevjerojatan način. On ima tu čeličnu volju da i dalje ustraje i mislim da će biti sigurno kandidat republikanske stranke. Sutra su izbori u jako puno država, takozvani Super Tuesday, gdje će zapravo on zatvoriti tu cijelu priču. I ono što trebaju ljudi znati, da on je zaista unio promjene kad je pobjedio 2016. Niko nije to očekivao. To je bio šok za establishment, pogotovo za ljevicu. A danas njima je noćna mora uopće pomisliti njegov povratak u Bijelu kuću. Uopće to pomisliti. Bartulica, je li noćna mora za mnoge u takozvanom mainstreamu Domovinski pokret, pa vas zbog toga šikaniraju? Pa to je, gledatelji naši mogu sami to suditi. Ja bih rekao da mi zaista djelujemo u slobodi. Dakle, ove priče da mi smo nečiji igrači ili mi služimo ovome ili onome, to je nonsens. Dakle, ja potpuno u slobodi mogu reći, zastupam ono što mislim je Hrvatskoj potrebno. To mnogima smeta. Ja kad govorim, ne idem nisko i vrijeđam kao neki drugi zastupnici u Saboru, ali ističem argumentirano ono što
što mislim što treba. Recimo ovo sa poljoprivredom. Poljoprivrednici u Europi s pravom prosvjeduju. Zašto? Je ova briselska administracija je postala svrha sama sebi. Seljaci moraju sate i sate ispunjavati obrasce, papirologiju i slično. Dakle, Europska unija treba ozbiljne promjene. Ozbiljne promjene. I mi u Hrvatskoj ne možemo to izolirano promatrati. Dakle, mi smo dio svega toga. I Domovinski pokret će ponuditi rješenja kako promijeniti stvari ne samo kod nas, ali na evropskoj razini. Evropski kontinent ne može biti prostor gdje će se svi svjetski problemi rješavati. Trebamo promijeniti politiku o azilu, jer ovi iz drugih zemalja zloupotrebljavaju zapravo zadano stanje, dolaze kako god mogu i znaju do evropskog teritorija i onda iskorištavaju te beneficije i to puca. Svi znamo i gledamo u drugim zemljama kako to izgleda, puca. Dakle, mi želimo da Hrvatska se zaštiti od toga, iako je dio Evropske unije, to možemo, ali možemo gledati druge primjere kao recimo kako Orban to rješava u Mađarskoj. On misli prije svega na svoj narod, na mađarske interese i spreman se izložiti. On je spreman se izložiti i primati udarce u Briselu. To Plenković ne može, niti ima snage za to i mislim da hrvatski čovjek to prepoznaje. Nadam se u nama, uskoro ćemo vidjeti na izborima. Hvala vam lijepa, gospodine Bartulica, na javljanju. Ostalo nam je još 12 minuta. Čut ćemo se i sljedeći puta. Nećemo sad ići više na uključenja. Hvala. Režija, ne stignemo zapravo. Gospodine Dujmoviću, sjetio sam se sad na primjer i Ivice Marijačića, nismo to prokomentirali. Jedna od gorućih tema je i demografija. I sad opet ljudi kao da imaju kratku pamet. Glavni favorit HDZ-a, onog desnog, kako oni to kažu, je recimo kandidat iz četvrte jedinice gospodin Anušić, a statistički podatak koji je zapravo najporozniji za državu, to je podatak o napuštanju domovine između dva popisa stanovništva, najviše po broju, 45.000 i više, napustilo je ljudi, Hrvata mladih, Osječko-baranjsku županiju. Zašto se za to ne polažu računi ili će se polagati na izborima? Onda druga slavonska županija u postotku, najveći postotak proporcionalno broju stanovnika je Vukovarsko-srijemska. Pa gledajte, odgovor na to vam je dao Plenković sa onim Auf Wiedersehen. Dakle, njega taj segment, osim demagoški, zapravo ne zanima. To je jedna nadrealna situacija, da ljudi su im po Slavoniji pričali, gradi se cesta, napravi se autobusno stajalište za autobuse, uvede se ili se pojača autobusna linija, dok se to napravi, tri sela se isele. To je čisti nadrealizam. To znači da čovjek kao goli birokrat rješava probleme, bez ikakvog života, bez ikakvih životnih sokova, realnih problema, uopće to ne razumije i zapravo to uopće ne zanima. To je ono što je najinteresantnije. Njega ne zanima niti cijelo. Mislim, sve ove rasprave, treba li on sa SDSS-om ili ne, zapravo su u prvom redu uvredljive za povijest HDZ-a. Pa to je stranka koja je stvarala državu, krvavo ju je stvarala. I sad mi raspravljamo da li sa onim koji su nasljednici SDSS-a, da ili ne, uvredljivo. Odlaze nam ljudi. Najgori ceh ovog mandata je činjenica da je otišlo 500.000 ljudi. To je nenadoknadivo. Bi li to trebala biti glavna tema? Pa glavna bi. Da vidimo mi šta ste vi, gospodo iz HDZ-a, kandidati po jedinicama u svojoj za to napravili. Onda ispada da su najveći favoriti takozvane HDZ-ove desnice. Ali ajmo malo i o drugima. Ajmo o Mostu. Opet u večernjem nedavno između redaka se da zaključiti da bi Grmoja išao sa Peđom Grbinom, a isto tako se da zaključiti, kažu oni svugdje, kao da su to naučili, ne sa Pupovcem. Skrivali se iza toga možda zamka idu sa SDP-om. Kaže Benčićka podržat će manjinsku vladu, mogla bi podržati Mosta i SDP-a, ako budu imali dovoljno. Ali onda možda uzmu i nekog Borisa Miloševića ili Jeckov koji su im prihvatljiviji, a Pupovca sklone u SNV ili privrednik koji je sad dobio od Nine Obuljen mogućnost provjeravanja činjenica pa će suditi o tome je li ovo utemeljeno o čemu mi večeras razgovaramo u Bujici ili ne. Gledajte, za razvoj Hrvatske
činjenica da MOST na zadnjim izborima i na ovima ne želi ići sa DP-om je politički zločin prema Hrvatskoj. Doslovce politički zločin. Zašto? Zato jer je to pre 4 godine omogućilo vlast HDZ-u, a moglo bi omogućiti sad. Zato što jedino tom koalicijom se može stvoriti novi, zdravi desni centar koji će ili zamijeniti HDZ ili mu biti stariji brat u tom partnerstvu. Odbiti tu opciju pre 4 godine je značilo donirati 10 mandata HDZ-u i pustiti mu u ovu perverziju da HDZ sa slijednikom SDSS-a 8 godina, odnosno 4 godine vlada Hrvatskom, zapravo 8 godina. To je jedna nezrelost likova iz MOST-a koji ili ništa ne razumiju ili neki vješti mangup sjedi unutra koji to navigira fantastično. Ali to je prema hrvatskoj demokraciji i razvoju hrvatske demokracije zločin. Oni sad moraju petljat sa SDP-om, htjeli ili ne, možemo im kaže nećemo. Sami sebe ponižavaju, nigdje neće završiti. Završit će u lijevoj koaliciji, bit će ništa u njoj. Ovdje će desni centar ostati na DP-u i na njemu je sav teret da to ponese. Desnica, ili šta je zapravo desni centar? To je ona točkica pa desnica. Tako je, tako je, da. Dajte mi recite, često je taj takozvani argument o Rusiji bio argument, tako je u Njemačkoj protiv AfD-a, tako je u Italiji bio protiv Meloni, tako je protiv DP-a u Hrvatskoj. A danas svjedočimo jednoj šokantnoj vijesti gdje Ukrajinci tvrde recimo za Nikolu Grmoju da se upleo upravo on u rusku mrežu trgovanja oružjem i destabilizacije snabdjevanja oružjem Ukrajine. To ćemo vidjeti sad kao jednu aktualnost na ekranu. Je li vas začudilo kad recimo ukrajinski trgovci oružjem, gospodin Horošajev, kaže da je Mostovac Grmoja upleten u rusku mrežu? Pa gledajte, Grmoja se petlja u sve stvari. Interesantno je da taj čovjek ima potrebe i da ima, kako bih rekao, petlje stati govoriti o svemirskom programu, o koroni, o bolestima, o trgovcima oružjem, o svinjskoj kugi, o plinu, o struji, u to se savršeno razumije. I tako se u tom... Govore i komentiraju i Doru, i lazanja, i bolonjeze. Sve. I onda naravno da se u tim svim stvarima upetljao, jer ti se svi filmovi igraju i te se sve igraju na određenoj razini i visini. Tako mu se dogodio i ovaj savjetnik ministra Filipovića, da uopće vjerojatno nije razabrao ili možda je da je tu korisna budala u toj priči. Ovdje se upleo u priču o Ukrajini i švercu oružja, vjerojatno uopće ne razumijevajući da je neki od tih ljudi ruski špijun koji mu je dao krivu informaciju. Ispostavlja se iz ovog teksta u Večernjem listu da mu je dao potpuno krivu informaciju. Ali on vehementno stane. Pogledam uprtog u budućnost, ja ću vam reći kako će izgledati Hrvatska. Mislim, to nekad zna biti simpatično. Prešla je svaku mjeru. Pa nema tog genijalca. Pa niko nije. Anšte nije tako pametan ko Grmoja. Da o svakoj temi, koji god on mirno stane ispred kameru i počne govoriti. S druge strane, se boji Sačića u svojoj izbornoj jedinici da ga ne bi preskočio, a on ima negdje 5 nešto. Pa neku mjeru morate imati u nastupima. Uopće, ja se u 50% stvari kojima on govori uopće ne razumijem. Bilo mi je sram stati pred kamere, sad priča da ja nešto razumijem ili znam o odnosima cijene plina ili struje, čak i da te neko nauči. Koliko je za MOST udarac da u kampanju praktički sada ulaze bez Bruce Lee-a? U Mostaru je naime nestao Bruce Lee i sad je to jedan veliki šok za njihovog premijerskog kandidata kojega je tada pod pokroviteljstvom Ferala Dežulovićevog postavio sa jednim Mostarcem, građaninom, Srbinom, kolumnistom, beogradskom Nina nekada. Znači, pod pokroviteljstvom Ferala napravili su jedan spomenik. Mislim da je aktor Fiolić koji tuguje za spomenicima koji su eto nastradali tijekom Domovinskog rata, a i Zeno Beasu. I sada Nino Raspudić koji je bio gorljivi zagovornik ukidanja ulica Mile Budaka, Vokića, Lorkovića i tako dalje. Sad on tuguje za Bruce Lee-om. Ovo mi se čini opasnim. Ovaj tekst Davora Ivankovića u Večernjem koji... Znači ne bi bio Bruce Lee-om? Ma ne bi, ali mislim to je tema koja je smiješna. Zapravo nije smiješna kad bi se dubinski razgovaralo. Mislim, taj Bruce Lee je podignut
u trenutku kad su u Hercegovini nicali spomenici poginulim hrvatskim braniteljima. Je li to koincidencija da je tad podignut ili ne, ali podizanje tog spomenika u tim danima kad se Hercegovina, kad se u Hercegovini grade spomenici poginulim braniteljima, izgledala je zapravo, možda to nije bila namjera, kao zapravo sprdnja prema ovoj stvari. Bi li trebao Park Zrinjevac imati spomenik Praljku, a ne Bruce Lee? Ma mislim, naravno, naravno. Kažem, ovo petljanje Grmojino u šverc oružja na ovaj način je po meni puno opasnija tema. U prvom redu zato jer čovjek ima aspiracija razno raznih ministarskih. Dakle, ako ne možeš razabrati u ovako jednoj trivialnoj stvari ko je pozitivac, ko je negativac, a ko je ruski špijun, onda mislim što dalje od vlasti. Za kraj komentar nicanja novih stranaka. Dolazi do burdušizacije hrvatske politike. Zbog toga naprosto jer se Stipe Mesić pojavio na osnivanju stranke Plavi grad u subotu i tamo se spominjao i Savez komunista, malo se poput Bajdena onako dementno i pogubio, ali start kampanje na neki način označio je i pojavljivanje bivšeg predsjednika Stipe Mesića kod Ivice Lovrića u bivšem kinu Kozara, sada Histrionima. S nama su danas i dragi gosti. Bivši predsjednik Republike Hrvatske, doajen hrvatske svjetske politike, gospodin Stjepan Mesić. Mnogi će se pitati zašto sam ja uopće došao ovdje. Znamo se, dugo surađujemo i kad je gospodin Mesić čuo za ovo, rekao je doći ću ja dati podršku. Da smo međusobno prijatelji. S obzirom i na svjedočenje u Hagu i na te australske čekove, otkud on u ovoj priči? Neke stvari ne bih uopće komentirao. Sad imamo već iskustva. S nama su i predstavnici drugih političkih stranaka. Znate, kod nas je bila samo jedna stranka. Bio je Savez komunista. S nama je dr. Trpimir Goluža, kojeg također posebno pozdravljam. Kako to može funkcionirati? Kao osim gospodina Mesića, došao je i gospodin Trpimir Goluža. Kako to komentirate? Pa gospodina Goluža smo pozvali. Jednostavno nisam shvaćao više stranače. S nama je i gospodin Oto Barić. Oto je već zauzeo poziciju za stolom. Gospodin Lovrić je mnoge svoje prijatelje naljutio ovakvim startom. Kažu mi ovi ljudi oko gospodina Goluže, on je bio nekad u Pavličikovim konzervativcima, pa u suverenistima sa Zekanovićem, pa sad je nezavisni, ali u klubu Mosta u Zagrebu, kažu odbio je govoriti. A kaže dr. Igor Peternel da me je zvao Lovrić, da sam vidio da tamo dolazi Mesić, ja bi napustio dvoranu, a ne odbio govoriti. I to je zapravo Most. Da. To je pontonski most. Pontonski most. Da, to nije most, to nije most. To je, oni ga izmjeste i stave ga gdje im paše. Znači, Mostov najistaknutiji zastupnik u Skupštini, tamo plješće Mesiću. Zastrašujuće. Mislim... A Branko Roglić je zapravo, poveznica je Branko Roglić, donator Mosta s jedne strane i svjedok Stipe Mesića kada je trebalo pravdati kupnju stana u Zagrebu nakon što se ispostavilo za izvjesnog Slovenca da nema te pare. Ma mislim, Stjepan Mesić, o tome stvarno nije potrebno trošiti riječi. To je, mislim da bi trebalo pisati knjige i knjige o tome što smo sve prošli sa Mesićem. To je čovjek koji je promijenio hrvatsku politiku. Ja u novoj knjizi, da velim dvije riječi o njoj, Hrvatske povijesne istine, drugi dio, imam jedan intervju sa profesorom Jurčevićem, 3. siječanj, kontrarevolucija, državni udar. Očevi tog državnog udara su bili Račan i Mesić. Sve je iz temelja promijenjeno, sve su relacije potpuno promijenjene i Hrvatska se nakon 3. siječnja počela vraćati. Ne u Jugoslaviji više nema, nego u regiju, a zapravo u Jugoslaviji. S time ćemo i završiti. Zapravo je to sjajna Dujmovićeva najava za samoga sebe, ali i druge sjajne goste koji će u četvrtak 7. ožujka ove godine u 18 sati u Nadbiskupijskom pastoralnom institutu Dvorane Vijenac u Zagrebu, Kaptol 29, predstaviti drugo izdanje spektakularnih hrvatskih povijesnih istina. Tamo će biti profesor dr. Andrija Hebrang,
doktor znanosti DP-ovac Zlatko Hasanbegović i glavni urednik Hrvatskog tjednika Ivica Marijačić, a ulomke iz zabranjenih autorovih tekstova pročitati će dramski umjetnik Joško Ševo, promociju će voditi kolegica koja mi upravo na uho vrišti da smo probili vrijeme, naša draga Mirela Matković. Dujmoviću, hvala vam lijepa. Vidimo se u petak ponovo. Hvala vama na pozivu, vidimo se u petak ponovo, da. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo ovo sve za večeras. Isprika gospodinu Dijanoviću, nismo smjeli prekidati i druge koji su sudjelovali u emisiji. Zvaćemo i njega ponovo da komentira ovaj start u svakom slučaju izborne kampanje, jer ona je već počela, a gospodin Plenković kaže danas na presici da ona za njega nije nikada ni prestala, da traje već 8 godina, što smo najbolje vidjeli iz ukupno 3 nova stadiona koja je već izgradio Dinamo. Doviđenja.